Zbog napada Hrvatske na teritoriju Republike Srpska Krajina sa svojih ognjišta izbjeglo je desetine hiljada ljudi. Mnogima je prvo odredište bila zgrada željezničke stanice u Kninu. Morali smo bježati. Gdje ćete, znate li? Ne znamo ni kud ćemo ni šta ćemo. Ostali smo i muž i sin. Kuće ne znam ni gdje su ni šta su. Tamo mi smo izašli iz tokom Šiluka koje kuće nam je pala granata. Kad smo bježali sad. Da li vam je neko rekao da bježite? Pa jeste, rekla nam je vojska da se povlači. I da smo pokupili naše babe i našu djecu i bježali pred granatama, tako su da smo se jedva izvukli. Ostalo nam je jedna komšinica i komšije, baš nam je žao što njih nismo mogli. Anca. Jesi se prepala? A jesu. Čega? A granata najviše. Koliko imate godina? 85. Evo, ja nešto sam, šta sam na priješ uzela. Evo ovo, sinko. I šta ću? Živo su u zemlju, nema. Gdje vam je rodbina? A ja imam dva mala ovdje, za trećoga ne znam. A muž mi je isto bio na frontu, ne znam ni on gdje bio. Gdje ćete večera, znate li? Aha, gdje ćemo? Ne znam ni gdje ću ni šta ću. Posjetili smo ovih dana jednu porodicu u Kninu koja je primila 25 izbjeglica. Ja sam imala tu sudbinu da po drugi put moram bježati i napustiti, on se kaže, rodno ognjište. Prvi put sam bježala iz Zadra 91. godine, 11. mjesec. Napustila sve što sam imala, ostavila, došla, ono se kaže, i gola i bosa. Došla sam u Kašić. Nigdje ništa nisam imala tu, ali sam imala komad zemlje na kojoj sam se nadala da ću moći preživjeti. Znam mukotrpno, ali nadala sam se, preživit ću nekako. I eto, godinu dana uspjela sam preživjeti tu i nakon godinu dana, gdje sada, gdje je to mjesto gdje mogu se nadati da se mogu negdje skloniti sa obitelji i da preživim tako. Vi ste pobjegli sa malom bebom. Da, ja sam pobjegla s bebom od 2,5 mjeseca iz Kašića. Granate su počele padati po Kašiću. Jedino što sam mogla, pokupila sam dijete i već je bio kamion spreman. Dovezli su nas u Benkovac, u Benkovcu nismo imali nikog, tako da smo dospjeli tu. Ovdje su nas primili u Kninu. Tu smo, dokle ne znam ni to.